bila neka igra, odnosno priča napravljena tako da netko najviše profitira, on je spomenuo direktno PPD. Dakle, moguće je da je netko iz ovog jako profitirao, to je vrlo zapravo i vjerojatno. Nemamo još dokaze, ja tražim dakle da sve institucije, pogotovo HERA, daju podatke o tome tko je na taj način kupovao plin i po kojoj cijeni ga je prodavao. Jako je važno isto tako u tom kontekstu reći da Ministarstvo gospodarstva mora pod hitno dopuniti uredbu na način da regulira pitanje prodaje viškova. Dakle, ne može se s jedne strane tjerati HEP da otkupljuje sve što je proizvedeno od INA-e, da onda da im se ne omogući da to skladište, jer nemaju gdje zapravo u Hrvatskoj, i da moraju to ići prodavati na tržište po ovakvim rubnim cijenama. Jednako kao što je i odgovornost ne samo i Ministarstva gospodarstva, i HERA, ali i HEP-a, da to nisu na vrijeme uočili. I da to nije na vrijeme iskomunicirano. Ali ljudi, ja kad sam pogledala ovo savjetovanje, ova dvije izmjene zakona, bilo mi je jasno da nema komunikacije između HEP-a i ministarstva. Pa oni se dopisuju preko e-savjetovanja. HEP mora pitati kako će nešto provesti putem e-savjetovanja. Pa kaj je to normalno? Dakle, državna firma u 100% državnom vlasništvu, čiju skupštinu tvori država, ne neko drugi. I to, ja mislim da je u tome ključ.